Lijepo, evo otvaram ovu presicu kako bi upoznali hrvatsku javnost da smo u ime zapravo kluba Hrvatskih suverenista uputili jučer predsjedniku Republike Hrvatske gospodinu Milanoviću jedno pismo, jedan prijedlog da on aktivira svoje ovlasti opisane u članku 89 Ustava Republike Hrvatske koji ga ovlašćuje da u slučaju promulgacije jednog zakonskog akta, u ovom slučaju prijedloga izmjena zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, ako ocjeni da nije u skladu sa Ustavom, da može pokrenuti zahtjev za ocjenu ustavnosti pred Ustavnim sudom ili čak da ne izvrši promulgaciju. Mi smo to argumentirali činjenicom, prije svega vodeći se člankom 7 Poslovnika da svaki saborski zastupnik mora, kako smo dali prisegu, u savjesno odgovorno obavljati svoju dužnost, uvijek štititi Ustav, zakon Republike Hrvatske i na dobrobit svih građana Republike Hrvatske. U skladu sa tim smo uputili to pismo i zapravo u cijelosti sad stavljamo u ruke u ovoj fazi oživotvorenja tog zakona predsjedniku države, gospodinu Milanoviću, da on zaštiti vladavinu prava, pravnu sigurnost, načelo trodiobe vlasti, načelo zakonitosti kao vrhovna ustavna načela, jer smatramo upravo da je tim izglasanim zakonom sa 77 glasova za zakonom izmjenama zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira su povrijeđena i u suprotnosti su sa Ustavom upravo njegove odredbe, primjerice članak 5, članak 26, koje ću krasno elaborirat, jer duboko povrijeđuju ustavno deklarirano načelo zakonitosti, propisano u člankom 31, zatim ustavne vrednote Republike Hrvatske opisane u članku 3 i načelo o trodiobi vlasti u Hrvatskoj propisane u članku 4. To su dakle tri članka Ustava direktno povrijeđena ovim prihvaćenim zakonom. Primjerice, za pravne laike, samo da kažem, članak 5 zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira govori tko na javnom mjestu izvođenjem pjesama, reproduciranjem skladbi tekstova ili isticanjem nošenjem simbola, znakova, crteža, slika remeti javni red i mir, kaznit će se za to kaznom, novčanom kaznom od 700 do 4000 eura ili čak 30 dana zatvora. Taj članak je u cijelosti protuustavan jer Hrvatski sabor kao zakonodavac, znači to su nomotehnički standardi, to su ustavni standardi, ne može propisati kazne, a ostavljati nekom drugom izvršnoj vlasti da on određuje što je to kažnjivo. To je direktan sukob sa opće civilizacijskim dobrom prihvaćenim u deklaraciji Organizacije Ujedinjenih naroda, ne samo u našem Ustavu, i smatramo da je jedini korak sada pravni, da to predsjednik države, on će dobiti, već je dobio vjerojatno iz Sabora tekst ovog prijedloga zakona, u roku 8 dana on ga treba proglasiti, takozvana promulgacija. Sad u tom roku smo mi poslali taj prijedlog sa prijedlog našem predsjedniku da on učini ono što saborska većina od 77 glasova nije nikad do sad u ovoj trogodišnjoj praksi funkcioniranja Hrvatskog sabora, izuzev vremena COVID krize gdje se uredbama ograničavala sloboda i prava, nikad do sad se tako eklatantno na prvi pogled nije rušilo načelo ustavnosti hrvatskog zakona. Nevjerojatno je to činjenica i zbog toga smo reagirali. Evo, rekao sam sve što sam planirao, sada vam ne elaboriram dalje u tekstu, može vam biti dostupan nakon ove presice cijelo pismo. Nigdje se to u tom našem okruženju europskom nije dogodilo. Recimo, slične prekršaje regulira Austrija, ali ona točno decidira
koje su to pjesme, koje skladbe, koje slike, koji tekstovi, koji simboli. Tako i Italija, tako i Njemačka, ona načelno kaže kojim se to vrednotama ne smije niko suprotstaviti. Na ovaj način, kako smo mi to zakonom o prekršaju protiv javnog reda i mira, koji je donesen još u staroj Jugoslaviji, u SFRJ, pardon, praktično smo sve stavili u ruke naše izvršne vlasti i onda to dovodi u pitanje pravnu sigurnost, ravnopravnost građana i njihovu zapravo sigurnost u konačnici. Ono što se još može naglasiti, da je članak 26, recimo, potpuno anakron. Tamo se kaže, tko istakne zastave strane države protivno općem pozivu o društvom političke organizacije ili odobrenju organa uprave nadležnog za unutrašnje poslove, kazat će se zatvorom od 200 do 1000 eura. Pazite, pa mi davno, već 32 godine nemamo društvo političke organizacije u Hrvatskoj. Mi imamo političke organizacije, ali naše političke organizacije, HDZ, SDSS, HSLS, Hrvatski suverenisti, nemaju javnopravne ovlasti da pozivaju građane na isticanje strani zastava, odnosno na, da to bude razlog isključenja protupravnosti. To je od SFRJ jednopartijsko imao Savez komunista Jugoslavije, ne znam, Subnor, Skoj, SSO i tako dalje. To ne postoji. Prema tome, ja se doista čudim kako je premijer magistar kaznenog prava, odnosno pravne znanosti, i ministar također doktor pravne znanosti, kako su takav tekst eklatantno sukobu sa Ustavom uopće poslali i zašto ga poslali saborskoj većini da ih tako izglamiraju. Evo, hvala vam lijepo.